Dobar dan i dobrodošli u novosti iz Europskog parlamenta. U tijeku je reforma zajedničke poljoprivredne politike. Najstarija je to i jedna od najdugovječnijih i najvažnijih politika Europske unije. O njoj ovisi 12 milijuna europskih poljoprivrednika, ali i 500 milijuna europskih građana za koje ti poljoprivrednici proizvode hranu. O tijeku reforme, ali i ostalim poljoprivrednim temama, razgovaramo s članovima Odbora za poljoprivredu i ruralni razvoj Europskog parlamenta, hrvatskom zastupnicom Marijanom Petir, dobro Dobar došli. dan. I slovenskim zastupnikom Francom Bogovićem. Dobrodošli. Dobar dan. U tijeku je usvajanje uredbe o strateškim planovima u okviru ZPP-a. Vi ste izvjestiteljica odbora FEM. Izvješće će tek biti predstavljeno idući tjedan, ali koji su glavni naglasci? Pa mi se još uvijek borimo sa onim nekim našim starim problemima. Naime ono što je mene zabrinulo kad sam postala izvjestiteljica za ruralne žene u Europskom parlamentu, onda sam uočila da je Europska komisija ponudila u svom paletu mjera i podprogram za žene u ruralnom prostoru, baš ovakav o kakvom smo pričali za mlade poljoprivrednike, i da ni jedna država članica taj podprogram nije uvrstila u svoj program ruralnog razvoja. To pokazuje stvari da taj rad žena i njihova uloga u ruralnom prostoru uopće nije prepoznata i to me s jedne strane jako žalosti, a s druge strane mi je motivacija da se još više e, borim za njih, jer svega 30% žena u selskom prostoru su nositeljice obiteljskih gospodarstava. To znači da većina žena koje žive na selu, u stvari pomažu svojim supruzima na obiteljskim gospodarstvima, vode i brigu obi, o obitelji, rade i neke druge poslove, njihova uloga je multifunkcionalna, a u stvari e, njihov rad je neprepoznat i nije priznat. I ono za što se ja zalažem i borim je da se to prizna i da iz tog njihovog rada proizađu neka socijalna prava. Jer, nažalost, one nemaju plaćen godišnji odmor, nemaju plaćen porodini, e, mnoge od njih ni, nikad ni ne odu na bolovanje jer si to ne mogu e, priuštiti. E, iz tog aspekta želimo potaknuti države članice jer su takve politike u stvari u nadležnosti država članica da kroz svoje e, zakonodavstvo prepoznaju rad seoskih žena, da priznaju taj rad kako bi one imale određena prava. E, jako me ražalostilo kad mi se nedavno javila e, gospođa iz e, Slavonije, tamo iz Požeštine e, koja mi je rekla da ima mirovinu 250 kuna. Pa znate sami da se sa mirovinom od 258 kuna ne da ne može ništa kupiti, nego jednostavno to nije dovoljno u stvari da za jedan tjedan se opskrbiš samo sa kruhom i mlijekom a kamoli sa nekim drugim proizvodima. Nije li to strašno da neko ko je cijeli život radio na poljoprivredi, proizvodio hranu za sve nas danas pod stare dane mora gladovati? Dakle moramo naći pravi način kako regulirati taj status ruralnih žena da bi one imala, e, imale adekvatna e, prava i tijekom tog svog bavljenja poljoprivredom, ali onda kad odu u mirovinu, a ne da se događa da žive na rubu siromaštva. A, ti problemi su strašni, ali jesu li oni isti u cijel diljem Europe? Jesu li u istim problemima ruralne žene u Hrvatskoj i one primjerice Belgiji ili Francuskoj? Pa naravno da su neke države članice se pobrinule ipak napraviti neke pomake u svom zakonodavstvu, tako da one ipak prepoznaju ruralne žene, ali je problem u tome ukoliko ta žena nije nositeljica obiteljsko gospodarstvo, onda u stvari iz tog ne proizlaze i druga prava koja bi trebala e, proizaći. Belgija je tu otišla e, korak dalje, napravila je određene scheme, ali po mom mišljenju to je još uvijek e, nedovoljno. U Hrvatskoj e, znamo da e, imamo takvo zakonodavstvo da će e, porodiljni biti bar sa onim minimalnim iznosom e, pokriven. Ali gdje su sva ostala prava? Gdje je tu radni staž? Jer ona je radila 40-50 godina na zemlji, ali ju sustav nije prepoznao da je, da je ona radila, da je doprinosila i onda naravno uzročno posljedično nema i ona druga prava koja bi se tog trebala proisteći. Tako da mi se čini da to treba rješavati doista sustavno i pristupiti upravo njima kao posebnoj populaciji koja je ostala negdje nevidljiva i na, na, na marginama društva u stvari a ne zasluženo jer znamo da su upravo one i čuvarice obitelji i tradicije i našeg jezika i, i kulture pa prve riječi smo naučili e, od svojih e, majki one u sve ove poslove koje rade još imaju vremena otići i na folklor i prenositi tu, tu tradiciju na mlađe generacije mnoge od njih su aktivne u pastoralnim vijećima mnoge od njih su aktivne u dobrovoljnim vatrogasnim društvima ja se stvarno pitam kad one to stižu raditi jer se čini da da njihov dan traje i traje i da nikad ne prestaje, a one se nikad ne žele, ništa im nije teško i taj posao rade iz ljubavi. Onda smatram da bi bilo i pristavno i pravedno da to na neki način nagradimo i da im vratimo tu ljubav koju one nama pružaju. Ruralne žene su u sigurnim rukama, možemo se samo narati da će vaši prijedlozi biti, biti prihvaćeni. Zastupniče Bogović, ruralnim prostorima može dosta pomoći i razvoj digitalne infrastrukture. Vi ste pokrenuli projekt stvaranja pametnih sela. Mogu li ona pomoći da je populaciji ruralnih prostora? To je osnovni cilj ovog projekta jer u Europi imamo ovaj trend urbanizacije, a drug, drugi trend je da su ove interne migracije iz ruralnog dijela u gradove, pa iz e, regija gdje je manje e, novca u bogate regije. I jedan od uslova što ja visi, e, s, u, u, siguran sam je isto da treba da radimo na digitalizaciji ruralnog razvoja. Ima svašta drugo prije, ali na kraju ako nećemo sad odraditi pored osnovne infrastrukture i ove široko linije i ovo teško ćemo ohraniti ljudi da žive u ruralnom dijelu. Tako da ovaj projekat ide u ovom pravcu da prvo odgovorimo na ovo da u Europi ima šta je znam pokrivenost širokoposlovnim dostupom u gradovima na negdje 88% u ruralnim dijelu pola toga. 45% je prosjek. Tu znači treba da radimo na, na ovom. E, ostalo da nađemo nove mogućnosti koje omogućava sad nova tehnologija i digitalizacija isto dolazi i, i, i na selo jako brzo. I tu ne sme da se desi ono što se šta je znam desilo sa telefonom da smo dobili na selo 15 godina kasnije. Ako ćemo imati dostup do interneta 15 godina kasnije niko neće čekati od mladih na selo nego će otići. I zbog toga stvarno radimo na ovom već dvije godine jako intenzivno i sad u, i u agrarnoj politici, i regionalnoj politici imamo već ove smart villages išio ne, nekle istaknuto. Cilj mi je isto da uradimo ovo da kao što imamo urban agenda, urbanu agendu u regionalnoj politici, da u novom imamo i agrarnu, ruralnu agendu. I s druge strane da nađemo primjere dobre prakse šta je, ima toga po Evropi. Pripravil sem predlog za budžet EU za to leto, osemnajst imamo tri milijona EUR-a na moj predlog tega novca s katerim bomo sakupili skupaj eno osem do deset zemalja primere dobre prakse, a delamo na različnih ravneh. Prvo je agrar, znači, in to, što se precizna poljoprivreda tiče, precision farming, Tu ima i recimo i ovim farmama, meni je isto brat ima 80-90 krava muzara i tu treba što prije preći na robote da neće neko radi 3 sata ujutru, 3 sata na s ovim kravama. Imamo ove prskalice s kojim možeš preko satelita da pratiš št, kako radiš. Tu isto ima odgovor do potrošača da mogu oni vidjeti šta ti radiš, da, da nemaš tu da samo popričamo nego da možeš to nek, neko online da prati onda ima jako značajni posao unutar agrara, ovo da nađemo direktan put od ovakvih mladih seljaka do potrošača. Ima ovih sodobnih platforma gdje treba još neka logistika ozad, izada i za toga da se pripremi i da, da se izbjegnemo ovih supermarketa jer odgovaramo na ovu priču ovih velikih troškova što su, a s druge strane još više ovo da potrošač danas sve više hoće da zna šta jede, ko je iza toga i tu ima puno rešenja. Imamo rešenje šta je znam u Sloveniji počeli smo sa mobilnošćom na ruralnim dijeloma. Imamo jedno jako zanimljivo uh, shemu koje je počeo jedan dečko prije pet godina a sad imamo pokriveno već oko, šta je znam, blizu 10% starijih ljudi od 65% ima besplatan prevoz na selo koje rade zajedno volonteri preko ove šeme, a s druge strane opštine ove stvari. Tako da na mobilnosti veliki je paket. Ima tu energetika. Imamo i jake mogućnosti na ovoj decentraliziranoj energetiki, što je sad i agenda ove, ove energetske unije gdje imaš mjesta i za solarnu energiju, vetrove, biomaso, drva i ove stvari. Tako da unutar toga jedan veliko područje gdje možeš da se, da se isto uradi. Turizam, bilo turizam na imanju, bili, bilo da pripremaš destinacije oko nekih banja i nešto ovako gdje možeš da se okupiš ove mlade, mislim, proizvođače hrane i, i, i ove stvari. Drugi dio što je jako bitan je u vezi ove socijale i edukacije s prve strane da države ne zaborave za selo jer kao što znamo jedan dva posto od javne potrošnje iz europskog je evropski budžet, a ostalo nacionalni in lokalni budžet. In tako da bodo uslogi za šole, za vrtiče, da imaš lepe primere, kjer imamo v vseh državah primere, da imaš to osnovno infrastrukturo in onda da, da nađeš mesto, da lahko je v tem vrtiču e, in mlad sa sela, a s druge strani, kot sem že prej kazal, da ima možnost in da ostale ljudi vole, da želijo na selo, ker E, ako ćemo pričati samo o, o, o decama seljaka mladih seljaka neće biti dosta za popuniti vrtić. Znači, onda e, da stvoriš e, uslove za obrt, podjetništvo. Šta ja znam, mi smo imali recimo imamo, e, u Sloveniji imamo gore na severu kod e, Savinska dolina, gdje je i Logarska dolina, možda neki znaju to, imamo jedno poduzeće KLS, on je svetski player na ovom e, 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 jermenima Kajševima mm, mm, št remenima. remenima što radi U umiljnoj industriji kad, je, kad smo ga pozvali da nam pri, pri Pokaže svoje primjere Ovo poduzeća, to je čovjek vlasnik od 70 godina On kazao, kad sam imao Kad smo počeli sa robotima Prvo smo imali 40 robota 120 ljudi Sad imamo 160 robota 240 ljudi Bez robota ovo bi radili u Kini Znači to radi se na selu a tu ima oko tog poduzeća, znači 240 zaposlenih koji daju neku kupnu snagu ovom dijelu. I tu treba naći ovaj balans i u, kad pričamo o ovom Smart Villages, pametna sela, inicijativi, ja volim da kažem da pričamo o novo konceptu razvoja države. Ne samo sela, nego države, jer ja mislim da je jako značajno ako nećemo zaustaviti uh, ovaj trend da ljudi svi odu sa sela, neće se nam dobro dešavati u sljedećim godinama. Ja mislim da je to i ako usporedimo, šta ja znam, Ameriku, Kino, ostale zemlje, neko oni grade one velike stup, šta je znam, ja znam, sto kata stanove. Ja sam siguran da Evropa će ostati takva što jest ako budemo imali poseljeno selo. I tu u to svrhu ide ova inicijativa Smart Villages i uvjeren sam da ćemo u sljedećom periodu imati novca za ovo, a ovo što je kazala i prije Marijana, sve će zavisiti od strateškog plana zemalja. Mi ćemo sad imati manje mogućnosti da kažemo ovo su odlučili u Bruselu, nego treba naša inicijativa. In jaz volim in dosta radim, v Sloveniji ja sem organiziral eno od dvajset pet okroglih klubov in evropsko konferenco na Bledu, da, da, da se prebude ljudi, ki odločajo o naši usodi na ravni države, na ravni občin in da to ugradimo in v notranji ruralni razvoj, da ugradimo v notranji kohezijske politike, partnerskih sporazumov za kohezijske novce tako da, kad pričamo o pametnih selma, kot sem kazal, pričamo o novem konceptu razvoja, zemalja Mnogo je to primjera i dobre prakse. Vas ste oboje nominirani za Europskog oskara za 2019. godinu u kategoriji poljoprivreda i ruralni razvoj. Zastupnik Bogović upravo za projekt u kategoriji pametnih sela, a zastupnica Petirvi za svoj rad kao izvestiteljice za obnovljive izvore energije. Kolege ste radu, ali konkurenti u lovu na EU oskara. Kakva su očekivanja? Pa evo, ja sam prošle godine glasala za kolegu Bogovića jer mislim da je ovo izvrstan projekt pametnih sela i da to treba stvarno podržati, a mislim da ove godine bilo tko od nas dvoje da dobije nagradu, nagrada stiže u prave ruke jer stvarno se trudimo jako puno e, radimo i mislim da je čast i njemu i meni što smo prepoznati ne samo od domaćih nacionalnih institucija e, i, i sektora, nego su nas i europske e, organizacije prepoznale i predložile tako da evo vjerujem da će borba biti e, poštena i zajedno ćemo slaviti na kraju. Za, vi već imate jednog EU Oscara zapravo na svoj polici. Navijete li ove godine za zastupnicu da? <laughs> Sigurno. Ja, ja mislim da je jako dobro. Uh, prošle godine dobio sam za Research Innovation, isto ovo Biobased Industry, pa i delu, delu isto za Smart Villages. I, ja mislim da je jako značajno i to kad sam pričao kod kuće, eh, kad su me pitali šta mislim o tome, kazao sam ovako malo u šali, jer dobro je raditi u Europskom parlamentu i u Europskoj uniji gdje neko i prepozna one koji rade. Kod kuće obično političari smo oni koji samo trošimo novce, koji pijemo kafu i, i ništa ne radimo. I to me jako zna. I ja mislim da je ovakvi akvi primjer kao što je sa ovo to nije da bi mogao ja nominirati Marijanu i Marijana mene, nego so tu, je tu pet ovih, pet šest ovih magazina koji izađe u Bruselu. Parlamentar magazin je krovna, krovna medijska kuća koja ima i onda i neka pravila, kdo lahko da predlaga, neka asociacija lahko da te predlaga, predlaže parlamentarci, potem lahko da isto e, biramo, ampak e, ključna je stročna žirija, ki oceni tvoj rad in na kraju, isto, kot smo imeli godine, v preteklem letu, eden gala večer, s šta je znam sedemsto ljudi, kjer se stvarno priča o dobrih primerih in što lahko da odradimo. Jaz mislim, da Ja sam išao kroz ovu politiku od Moksela kao mjesna zajednica, općina, je sad tu. I na neki način ja mislim da imamo tu priliku da bar, baš kroz ovakve primjere što radimo tu i učimo jedan i u drugega, izmenjamo ove prakse, ove, ovo je najbitniji doprinos koji može da da Europska unija. Imamo, pričamo uvijek o ovim novcima o tome, ali na kraju ljudi treba da odrade na terenu. I ja mislim da smo mi parlamentarci, oni koji treba da vidimo šta ima dobro, onda da to nekako pretvoriš u tvoje uslove i da što više ljudi imaju dostup do toga. I, i ovakvi, ovakve prilike vidiš mnogo ovih dobrih primjera i e, želim sve dobro Marijani e, u ovom izboru. Sigurno ćemo na, e, kad bude izbor na kraju biti zajedno i da popijemo čašu na zdravlje bilo ko od nas ili ko drug dobije o, ovo priznanje čestitke oboma i sretna u daljem radu. Hvala. Dragi gledatelji i slušatelji, bilo je to sve za današnju emisiju posvećenu poljoprivredi. Gledali ste novosti iz Europskog parlamenta s hrvatskom zastupnicom Marijanom Petir i slovenskim zastupnikom Francom Bogovićem. Zahvaljujem današnjim gostima, a zahvaljujem i vama što ste bili s nama. Ja sam Valentina Gusić, do sljedeće emisije pratite mrežne stranice Europskog parlamenta i hrvatske zastupnice Marijane Petir, petir.eu.